Čeka nas uzvrat utakmice, s prve imamo povoljan rezultat, gdje smo odigrali vrlo kvalitetno na gostujućem terenu protiv jakog i ozbiljnog protivnika. Taj rezultat nam daje optimizam i nadu da ako odigramo jednako kvalitetno, a ja vjerujem da momčad može i odigrati bolje nego što odigrala prvu utakmicu, jer ima prostora, gledajući analizu. Uvidio sam da postoje neki segment igre gdje možemo dignuti razinu naše izvedbe, tako da vjerujem da imamo stvarno dobre šanse da ostvarimo taj prolaz u treće petlje. Očekujete li drugu utakmicu nego Aberdeen 1-1 je odličan rezultat za domaćina, odnosno sutra za široki vijek, kakav Aberdeen očekujete? Pa Aberdeen očekujem jako sličan, znači ne vjerujem da će oni mijenjati svoj način i stil igranja. To je momčad koja igra agresivno, igra dosta dugim loptama, fokus na tu odbijenu drugu loptu gdje stvaraju pritisak. Na protivnički gol dosta ubačaja sa bočnih strana, tako da znamo što nas očekuje od strane Aberdeena. Što se tiče nas, igramo kući, vjerujemo uz veliku podršku naših navijača, uz odličnu atmosferu. Smatram da naša momčad može još poboljšati i protok lopte i još pametnije u nekim segmentima faze obrane djelovati nego što je to bilo gore. Tako da smatram stvarno da imamo jako velike izglede. Svi igrači su zdravi, nema nikakvih problema. Što se tiče samog sastava, možda budu minimalne korekcije, ništa pretjerano. Analizirajući utakmicu, ja vjerujem da su oni dali u tom trenutku svoj maksimum. Da su stvarno željeli gore napraviti razliku, da im što bude lakše ovaj uzvrat. Nije to tako s njihove strane bilo loša izvedba. Međutim, mi smo dosta dobro stajali defanzivno. Dosta dobro smo bili u tim dugim loptama, ubačajima sa strane, dosta dobro se postavljali. Pogotovo ova trojica naših stopera Strada, skupa za Bilobrkom. Mislim da su odradili jako kvalitetan posao. Imali su oni gore svoje šanse i bilo je momenata kad je trebalo istrpiti njihovu dominaciju od 50 minuta na intervalu. Tako da vjerujem da nas nisu pocijenili. A pogotovo nakon prve utakmice mislim da će doći maksimalno fokusirani, maksimalno željni. Bolje analize, teško je i njima i nama bilo imati sliku protivnika, iako je njima bilo nešto lakše jer su nas mogli promatrati ovdje, jer da Basija je gore u gostima što su i radili. Tako da u ovom trenutku momčad naša izgleda dosta kvalitetno, dosta dobro smo u formi i to je jedini razlog zašto je rezultat i prve utakmice bila jedna. U slučionici ekipi je atmosfera vrlo dobra, odlična. Svi smo spremni i jedno čekamo sve utakmice. Znamo koliko vjerimo i znamo da možemo napraviti dobar rezultat. Što se tiče nas, možemo bolje i moramo sutra bolje. A gosti očekujem, kao što trener rekao, četvrti rastrčan je sa puno ubačaja sa strane i eto, očekujem dobar rezultat. Prvenstvo je definitivno naš cilj i naš fokus u ovom novom sezoni. Evropa je bonus za momčad, za njihov kvalitetan rad, za njihove kvalitetne prezentacije. U Evropi nemamo imperativa, ali naravno da volimo što smo tu i želimo što dulje trajati u Evropi. Tako da sve strane momčad je rasterećena. Jednostavno želimo izaći sutra igrati nogomet na najbolji mogući način, bez ikakvih okova, bez ikakvih pritisaka.
pružiti svoj najbolji nogomet što možemo u ovome trenutku i nadam se da će to biti dovoljno za prolazak treći prek. Publike očekuje se ponovno na pun stadion, je li vas možda posvijesti strah da bi mogli zakazati kao na toj utakmici? Da, iskreno smo tu utakmicu zakazali, podigli smo pritisku, ali to je za nas i vjerujem da sutra se to neće dogoditi. Vjerujem da ćemo sutra biti puno bolji nego Hrvatskog i Sarajeva. I da nam se atmosfera i da će navijači da će nas to samo nositi dalje. Mislim da nema smisla vući paralelu iz utakmice finalne kupa i ove sutrašnje iz razloga što u tom finalnom utakmici je praktički cijela sezona stala. I na ono što nas je pratilo cijelu sezonu, na neki način je bilo očekivano da momčad osjeti taj teret. Bila je fantastična atmosfera, do tada nisu ne igrali na takvom atmosferi. Ovo je danas nova momčad, iskusnija momčad, momčad koja puno ima više vjere u sebe. Svake utakmice vučemo iskustvo, pa tako i iz tih svih kup utakmice. Taj kup smo maksimalno zasluženo osvojili. Pa i ova utakmica sad gore u gostima što smo igrali protiv Aberdeena, gdje je novo iskustvo momčad. I mi iz utakmicu izlazimo jači, s više samopouzdanja. Tako da ova momča definitivno sutra će biti prava i uz podršku publike. Ja vjerujem da će dati stvarno možda i svoj najbolji nogomet.